I u Bosni i Hercegovini će biti ko Švicarci. Dakle, što je Plenković eventualno njemu mogao reći, odnosno poslušao svog stranačkog partnera? Jeste slušali što je govorio Čović na dnevniku Nove TV prije 4 dana? On je predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. Dakle, političke organizacije s čijim načinom i modelom i strukturom djelovanja sam uvijek imao problem, jer je u stvari filijala zagrebačkog HDZ-a. Međutim, došlo je do toga da izbora nemaju. Ne mogu se priuštiti dvije ili tri jake stranke. I ovako jedva opstaju. I ovako ih se gazi. Stileto petama. Kad god je prilika za to. Čović na dnevniku Nove TV 20 minuta objašnjava kako smo predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, kako smo ja i Plenković sjajni. Ajde malo analizirajte tu stilsku figuru.